Jeste vi dobro? Neću još krenut, čekam za jedan. Okupili smo se ovdje u Brezovici kako bi ukazali na probleme s kojima se naši sugrađani susreću u ovom dijelu našega grada. A osvrnut ću se i na ono što se događalo u protekle 4 godine u proteklom skupštinskom mandatu. Naime, pokojni gradonačelnik Bandić zajedno sa svojom tada zamjenicom, gospođom Jelenom Pavičić-Vukinčević, ovdje je htio napraviti kompostanu. Radili su strašan pritisak na nas da izgradnju kompostane podržimo u gradskoj skupštini. Slušajući glas naših sugrađana koji tu kompostanu nismo htjeli, mi smo rekli ne kompostani u Brezovici. Ono što smo radili je davali smo amandmane za izgradnju osnovne škole u Kupinečkom Kraljevcu i to 2019. godine. Ono što ćemo napraviti u sljedećem mandatu je upravo ta škola, kao i vrtić u Brezovici koji nedostaje. U potresu koji je, nažalost, pogodio naš grad, oštećena je crkva u Brezovici i učinit ćemo sve da se crkva obnovi i to korištenjem sredstava Europske unije, onih 683,7 milijuna eura koje je svojim snažnim angažmanom osigurao premijer. Hvala vam lijepa i želim vam ugodnu subotu. Aj, nedjelju. Koga mi danas još?